Može. Dragi gledalci, dragi gosti, počast je sve to prilikom vašeg 500. rođendana mogu reći nekoliko riječi. Svaki dan 50. rođendana. Sudeći po posrnicama, sve manje 500 godišnjaka. Oni najčešće imaju od raka, stresa, bubrega i ostalih nepogoda, što se krše do 50. A onda se počne u vas tako malinju kašina romeni zapadnu. Ovo nije moj pogrebi od rođena majka moja. Optimističke rečenice ostavljam za kraja, tako da ti budi govoriti. Ko preživi 50 godina, taj pravo može reći, predano mi je život. Još ga može jedino starost stići u 70. godini, ako nije baš sredivni idiot koji poštije pišat u gađe sa 60. U to ime, dragi pozornici, želim da nazovim vašim 50. rođendanu za sve ono lijepo što vas sretni sutra kad stupite do domica, do ovih zidina, plača i mraka. Može? Može. Gdje ste svojim rukama stavili miriste u žene i neku slatki šećer koji nam daje živjeli. Na svom grobu bit će mnogo svijeća. Grobe svijeće, koga nas pita. Kad sam ja bio u Parizu, ja sam bio u putri flaše vina svijeća. Kad si ti bio u Parizu? Svijetilo, u meni se dala Madame Michel, čiji francuskog konzula, moja preštenga da vas ovdje sa kojima da mi. Kad su te ne uredi? Pa nakon 6 mjeseci, što na prsi. Pa ko mi nema ovo skoba da meni kaže, nije se na prsi. Oni, gledaj, treći dan reku na sve, po Francusku mi za te riječi ne seli.